Dobar dan, djeco. Na današnjem satu bosanskog jezika radit ćemo odlomak iz romana Zov divljine, čiji je autor Jack London. Jack London. Zov divljine. Odlomak iz romana. Trojica drugova spušta u dug i uzak čamac nizopasan ocijek na brzacima rijeke Forty Mile. Hans i Pit iđa u obalom i od stabla do stabla zadržava u čamac lakim i čvrstim konopom, dok je Torton ostao u njemu, te pomoću čaklje upravljao spuštanjem i drugovima na obali dovikivao upute. Bak je trčao obalom, usporedo s čamcem, saput je skobi i u sto muka, ni za čas ne skidajući oka sa svoga gospodara. Na jednom osobito teškom ocijeku, gdje se... Podvodni greben pomolio na površini Hans je otpustio konop i držeći mu kraj u ruci potrčao obalom da zaustavi čamac. Kad ovaj prođe mimo grebena, čamac prođe pokraj grebena i već je Jurion iz vodu maticom što je tekla brzo kao voda u mlinskom jazu. Kad ga je Hans zaustavio, ali prenaglo, čamac zatitra, prevrnu se pa se onako izvrnut sa dnom okrenutim na gore poče primicati obali, dok je Tortona izbačenog iz čamca matica povukla prema najgorem dijelu brzaca, gdje se u mahnitom rušenju vode ni jedan plivač ne bi spasio. Bak je istog časa skočio u vodu i poslije 300 jada posred divlje kovitlanja vode prestigao Tortona kad je osjetio da mu se gospodar uhvatio za rep. Bak se okrene obali, plivajući svom svojom divnom snagom. No primicanje obali bijaše sporo, a odmicanje nizvodno začudo brzo. Kobna huka dopiraše od ozdo, gdje je divlja matica bivala još mahnitija. I razbijala se u mlazeve i rasprskivala nadirući kroz astijene kao kroz zupce kakva golemog češlja. Voda se na početku posljednjeg brzaca strahovito slijevala. Torton je znao da se ne može dokopati obale. Stoga bijesno zagrebe preko jedne stijene, ozlijedi se o drugu i snažno udari o treću. Objema rukama se uhvatio njezina klizava vrha, pustio baka, pa mu iznad huke zapjenjene vode viknu bježi, bak, bježi. Bak nije mogao da se uhvati i zadrži, struje ga povuče, a on se očajno poče boriti da se otme, ali nije bilo moguće vratiti se. Kad je čuo kako Torton ponavlja zapovjed, on dijelom iskoči iz vode i visoko podiže glavu, kao da ga želi vidjeti još posljednji put a onda poslušno okrenu prema obali plivao je snažno te ga piti hans izvukoše na obalu upravo na onom mjestu gdje je prestajala mogućnost plivanja a počinjala propast tortonovi su drugovi znali da je vrijeme koliko se čovjek može držati one klizave stijene a protiv onako silne struje samo stvar minuta pa su pojurili uz obalu što su mogli brže do mjesta podaleko iznad stijene za koju se Torton uhvatio. Konop kojim su usporavali kretanje čamca privezaše bako oko vrata i ramena. Oprezno da ga ne bi ugušio i da mu u plivanju ne bi smetao. Pa ga gurnuše u rijeku, bak hrabro zapliva, ali nije dovoljno usmjerio u struju. Razabrao je grešku kad je već bilo kasno. Torton se nalazio udaljen jer svega pet šest zamaha, a njega je baka voda nosila dalje. I tu nije ništa mogao. Hans je odmah pritegao konop kao da je čamac po srijedi. Kako se konop zategnuo, usred struje bak bijaše povučen pod vodu i tako ostade ispod površine sve dok tijelom nije naletio na obalu, gdje ga izvukoše. Bio se napola zagušio, pa Hansi pit prionuše da iz njega izliju vodu i da mu povrate dah. Pokušao je ustati, ali se zateturao i pao. Slabašan zvuk Tortonova glasa dopre do njih. Premda nisu mogli uhvatiti riječi, znali su da je na izmaku snage. Na baka je glas njegova gospodara djelovao poput električnog udara skočio je na noge i zagrabio uz obalu ispred ljudi do mjesta sa kojeg je prvi put pošao opet mu privezaše konop pa ga pustiše a on i opet zapliva ali sada ravno u maticu jednom je krivo izračunao neće grešku ponoviti hans je popustio uže ali je pazio da više ne bude onako olabavljeno a Pit je vodio brigu o tome da se ne zamrsi. Bak je plivao dok nije dostigao pravac u kojem se nalazio Torton, a onda se okrenu i poput brzog voza pojurin iz vodu prema njemu. Torton ga je vidio gdje dolazi i čim je Bak, poput kakve bijače, udario nju, sa svom snagom matice i za sebe on ispruži ruke i objema obujmi kudravi vrat, Hans je zategao konop, omotavši ga oko drveta, a pas i njegov gospodar biše povučeni pod vodu. Dušili su se i davili. Sad jedan ozgor, sad opet drugi, vučeni po stijenovitu dnu i udarajući o kamenje i panjeve, dok ih ne izvukoše na obalu. I tortona su dvojica drugova valjano trljala, položivši ga okrenuta želuca na niže preko nekog debla što ga je voda nanijela. Čim je otvorio oči, najprije pogleda baka, nad čijim je opuštenim i kanda beživotnim tijelom, Nik počeo zavijati, a sekta mu lizati mokro lice i sklopljene vjeđe. Torton i sam bijaše sav izubijan i pun ozljeda, ali je, kada su ga poveli psu, pomno pregledavao bakovo tijelo te našao da su mu slomljena tri rebra. Odluka je tu, najavi on. Upravo ćemo ovdje udariti 61. tabor i utaboriše se ondje. I ostadoše ondje, dok baku rebra nisu zarasla i dok se opet nije za put osposobio. Jack London rodio se 12. januara 1876. godine u Oaklandu, San Francisco. Veoma mlad, Jack je upoznao siromaštvo i, kako sam kaže, nije imao djetinstvo. S nepunih 18 godina, iza sebe je imao sve što može život da pruži, kao arena u kojoj vladaju životinski zakoni, pojesti ili biti pojedin. Jack London postaje najtraženiji i najplaćeniji američki pisac. Za 40 godina života štampao je 49 knjiga i 20 romana, 20 knjiga pripovjedaka, eseja, drama. Kao propagator socijalističkih ideja napisao je Rat klasa, revoluciju, roman, gvozdena peta, u kome zlokobno predviđa svjetski fašizam. Prva njegova knjiga, Sin Vuka, jednodušno je prihvaćena. Ona je najavila pisca koji obilježava novi vijek. Međutim, proslavili su ga romani, zov divljine i bijeli očnjak. Živio je burno, a bio je vrlo nesrećan čovjek. Umro je 22. novembra 1916. godine. Sada ćemo se upoznati sa nekim manje poznatim riječima. Čaklje. To je gvozdena kuka postavljena na dugačku motku. Mlinski jaz je odvod od većeg vodenog toka, obično rijeke kojom se rijeka usmjerava u željenom pravcu. Yard. Engleska mjera za dužinu. Tri engleske stope ili 0,914 metara. Greben. Stijena uzvišenje na rijeci ili na moru, Matica, izduženi pojas na rijeci gdje je dubina vode najveća. Kudrav, kovrđav, pomno, pažljivo, tabor, logor, utaboriti se, ulogoriti se. Pa da se upoznamo i sa karakteristikama ovog dijela. Ovo je odlomak iz romana i pripada književnom rodu Epici zapravo ovo je avanturistički roman. A mi smo do sada naučili šta su avanturistički romani. Oni se drugim imenom nazivaju i pustolovni romani, a to su oni romani u kojima se radnja sastoji od niza uzbudljivih radnjih događaja. Fabula u avanturističkom romanu podrazumijeva savladavanje određenih preprijeka, je donose uzbuđenje i dramatični zaplet dijelu. Mjesto i vrijeme radnje ovog romana i ovog odlomka je smješteno na Aljasci u posljednjim godinama 19. stoljeća. Tema romana je Mladi pas bak, oteto dobništa da bi na Aljasci vukao saonice. Otrgne se čovjekovoj kontroli i vrati se divljini kao vođe jednog čopora vukova. Ideja, odnosno poruka romana je da u životu, bez obzira na nedaće koje nas zadese, nikad ne smijemo pasti jer bit ćemo iskidani kao psi gubitnici u ovoj priči. Čovjek se mora prilagoditi novim uvjetima života van uobičajenog kodeksa ponašanja sa ciljem da preživi. U divljini vladaju drugi zakoni, oni koji imaju najveću fizičku snagu su gospodari. A sada vi odgovorite na postavljena pitanja u vašim sveskama i odgovore pošaljite predmetnim nastavnicima. Za domaći zadatak napišite u sveskama sastav na temu Jedna moja avantura. Hvala na pažnji.